Pozdrav svima! Dobrodošli u novi video na videologu Ripolitiko, a u kojemu daje mišljenje o tome zašto je HDZ i dalje na vlasti ili, možda još važnije, zašto će vrlo vjerojatno i ostati na vlasti u Hrvatskoj. Naime, HDZ je od 90. na ovamo praktički konstantno pojedinačno najveća i najjača hrvatska politička stranka. U svojoj 34-godišnjoj povijesti imao je dvije veće krize. Prvu nakon smrti Franje Tuđmana, nakon čega je prvi put izgubio izbore, i drugu nakon odlaska i skorog uhićenja Ive Sanadera, nakon čega je i drugi put izgubio izbore. Dakle, moglo bi se reći da nije bilo spomenutih tektonskih poremećaja, HDZ bi vjerojatno bio u kontinuitetu na vlasti sve ove godine ili barem ti porazi ne bi bili toliko snažni kako su bili. Zašto to kažem? HDZ, a i budimo realni, naš narod, većinom voli i cijeni autoritarne figure ili ti ga vođe. Činjenica je da se od dolaska Andreja Plenkovića na vlast HDZ kao stranka više manje stabilizirao, a svatko tko imalo iskoči iz okvira koje je postavio pod navodnicima veliki vođa, završi politički marginaliziran, pa čak i u zatvoru. Tu bi se svakako mogla barem djelomično povući paralela i sa stilom koji ima Aleksandar Vučić u susjednoj nam Srbiji, no srećom, iako sličnosti ima, daleko je to od kulta ličnosti koji je tamo uspostavljen. U svakom slučaju, dokle god se ne pojavi neka afera u kojoj će bez trunke sumnje glavni i odgovorni biti AP, mislim da teško da će HDZ biti ozbiljno uzdrman. Drugi osnovni razlog zašto je HDZ i dalje na vlasti je nedostatak alternative. I krajem 90-ih i krajem 2000-ih postojala je jasno artikulirana alternativa koja je i osvojila vlast. Koalicije predvođene SDP-om, u prvom slučaju pod Ivicom Račanom, a u drugom slučaju pod Zoranom Milanovićem. Dokaz tome u prilog je izlaznost birača, preko 70% na izborima 2000. godine, te preko 60% na izborima 2011. godine. Današnja alternativa, odnosno opozicija, ne uspijeva motivirati birače. Na izbore 2016. godine izašlo je 54% birača, dok je na ove posljednje 2020. godine izašlo tek njih 47%. Teško je reći kolika će biti izlaznost na ovim izborima, no po mojem sudu najviše između 50 i 55%. U prilog tome govori i da popularnost stranaka u anketama, koje istina nisu uvijek pouzdane, no ipak pokazuju nekakav trend, praktički stalno oscilira unutar statističke greške. To nam govori da pojedine stranke imaju svoj krug simpatizera ili birača, no zbog svojih političkih stavova ili istaknutih ličnosti nisu sposobni zahvatiti širi bazen birača. Plastični primjer za to je SDP, koji je postao stranka za koju glasuju isključivo umirovljenici, što iz navike, pa možda i informiranosti ili možda čak iz oba slučaja, dok je sama stranka potpuno izgubila doticaj s idejama i politikama koje nominalno zastupa, te se danas bavi uglavnom takozvanim signaliziranjem vrlina, to jest virtue signalingom i pukim klijentalizmom, čime su se doslovno pretvorili u HNS, odnosno Hrvatsku nepotrebnu stranku. To je također i Možemo, koji se također bavi tim signaliziranjem vrlina, no za razliku od SDP-a on ima stvarne ideološko-političke odrednice koje uključuju svojevrsni ekološki ekstremizam, a što ih zapravo čini više sektaškom organizacijom nego političkom strankom, čime im je automatski ograničen rast popularnosti. Na takozvanom desnom spektru imamo Most, čiji je rast vjerojatno ograničen činjenicom da tamo već 10 godina isti ljudi vode glavnu riječ, to jest Petrov i Grmoja, ma koliko god populističkom retorikom pokušavali pridobiti veći broj birača. Domovinski pokret danas vodi bivši HDZ-ovac Penava, te se financiraju s pomoć Pavla Vujnovca, dok je osnivač te stranke Miroslav Škoro sada izvan svega toga, kao i mnogi ljudi koji su bili na listama Domovinskog pokreta u trenucima najveće popularnosti, što znači da im je raskol trajno onemogućio daljnji rast popularnosti. Osim navedenih, niti jedna druga stranka samostalno ne prelazi prag, stoga mislim da nitko drugi nije vrijedan spomena.
Sve te stranke će se više manje naći kao prirepci većih stranaka u nekim ili svim izbornim jedinicama, ali u njima neće gotovo ništa ovisiti. Imajući sve navedeno u vidu, očito da trenutno nema realne mogućnosti da HDZ izgubi iduće parlamentarne izbore. Moguće je eventualno da nitko ne može formirati stabilnu većinu, što znači da bi onda išli na prijevremene izbore, koji bi tada HDZ sigurno dobio zbog vrlo niske izlaznosti birača. Da bi se to mijenjalo, postojeća oporba mora stvoriti nove snage i nove politike, što je malo vjerojatno po mom sudu, ili postojeća oporba mora nestati u korist nečega novog, što bi bilo zapravo idealno, a i nije nemoguće. Događalo se već u drugim zemljama, na primjer u susjednoj Sloveniji. Međutim, bojim se da taj film, nažalost, nećemo gledati još barem 4 godine. Toliko za danas. Ako vam se sviđa ovaj sadržaj, zapratite Ripolitiku na društvenim mrežama, poveznice su u opisu ovog videa. Do idućeg puta, do slušanja.